Iskaz Mladena Barišića USKOK-u u kojem prema neslužbenim informacijama Barišić tvrdi kako je bivšem premijeru Ivi Sanaderu na kućnu adresu donosio kovčege s novcem ukupno 30 milijuna kuna izazvao je pravu pomutnju. USKOK i Državno odvjetništvo, kako neslužbeno doznajemo, za to traže nekakav materijalni dokaz. Istodobno Sanader sve demantira. S prozora se tražio predah. U pauzama do ispitivanja glavnom državnom odvjetniku i ravnatelju USKOK-a nekadašnji HDZ-ov rizničar zasigurno je ostavio razloga za razmišljanje. Javno to nitko ne želi reći, no neslužbeno nam je potvrđeno ono što ih je danima, iznoseći obranu, uvjeravao Mladen Barišić. Priču da je osobno bivšem šefu vlade u prepunim kovčezima nosio milijune kuna. Nitko od tužitelja nije se trudio demantirati. No Sanader odbacuje sumnje, novce u torbi nikad nije primio. Bojite li se njegova iskaza i istrage? Ne bojim se nikakvog iskaza nikoga, jer sve to što se danas govori ili što se govori svih ovih mjeseci naprosto nije istina. To sam ja jučer rekao, jučer ste me izravno pitali i to sam vam odgovorio. Gdje je završavao novac izvučen iz državnih poduzeća itekako zanima i nadležne institucije. Iako je među onima koji su proveli najviše vremena u sobi za ispitivanje, Barišić navodno nije pričao o financiranju stranke. Spominje se naime da je sporni novac koji je u HDZ-ovu središnjicu donio nakon smjene sa dužnosti blagajnika navodno trebao podmazati predsjedničku kampanju njihovog kandidata. No te tragove tek treba ispitati. Bivši premijer uvjeren je da je obračun s njim posljedica postojanja dva državna odvjetništva. Postoji u nastojanjima određenih političara uz pomoći nekih medija gdje se stvara atmosfera hajke, lova na vještice i tako dalje i pritiska na sudstvo, na državno odvjetništvo, na policiju da rade ono što bi politika diktirala. To neće proći u Hrvatskoj. Imate li povjerenje u Mladena Bajića? Naravno.